Dakle, danas smo se našli ovdje zadnji kviz o našem Marku Maruliću. Zadnji kviz u ovo adventsko vrijeme. Kviz na kojem sam ja bila rekla, otkrićete također zašto gosti odu zadovoljni kući nakon ove šetnje. Da, reći ću i to. Ali prije nego dođem do toga, htjela bih samo spomenuti kako je ova današnja šetnja u stvari na Voćnom trgu. Ako se sjetimo svih prijašnjih kvizeva do sada, onda je to se mijenjalo od kvarta Svetog Duha pa preko Pjace, pa smo onda bili kod Etnografskog muzeja i danas smo tu. U kalendaru imamo 12 mjeseci, 12 točaka, jedna od točaka je spojila dvije. I to je onda kompletno ta šetnja koju sam osmislila Marko i Darka po gradu Splitu, gdje u stvari cijelo vrijeme vidimo što se to događalo i kako je Split izgledao u vrijeme našeg Marka Marulića. Pa evo, danas, budući smo na Voćnom trgu, znamo da se tamo nalazi taj ogromni mletački kaštel. A ja bih samo htjela spomenuti, u vrijeme kad sam ja počela sa mojom tematskom šetnjom, kada je Sabor to odlučio, kroz to vrijeme je bila u muzeju grada Splita jedna jako lijepa izložba. Ja sam uzela katalog te izložbe, Mletački kaštel u Splitu. Taj katalog se može još uvijek kupiti tamo. Izložba je nažalost završila. I tu pišu zaista zanimljivi podaci o samom tom prostoru na Voćnom trgu. Ja bi danas samo se sjetila da je znači na mjestu gdje je nekada bio kaštel, bio samostan Svete Klare. Kaštel je građen naravno za odbranu od Osmanlija, međutim Mlečani, kaže se, u jednom momentu su ga gradili s pojačanjem od strane mora, ne bi li se možda Mlečani branili od samog stanovništva. Ovdje isto stoji, kaže, prigodom kopanja temelja za podnožje spomenika Marka Marulića, znamo ko je radio spomenik Marka Marulića, radi ga naš Ivan Meštrović, 1925. godine pronađen je jedan grob za koji je autor vijesti u dnevnim novinama smatrao da se nalazio u crkvi koja se nekada tu nalazila. Znači vidimo da su se temelji za spomenik 1925. radili i to nam je jedan ovako zanimljiv podatak. Zanimljiv podatak što sam ja ovdje isto našla je nešto o zdencima. To je bio jedan zdenac. Mi znamo da je u rimsko doba bilo dosta vode koja je dolazila iz vodovoda. Međutim, opskrba vodom, kaže, u razdoblju Mletačke republike, kada je živio naš Marko Marulić, je organizirana na način, kao i nekad ranije, bili su javni zdenci i jedan javni zdenac se spominje 1483. Zasigurno ih je bilo i više. 483. naravno, mi smo tu tad već imali našeg Marka Marulića, koji je rodio se 1450. godine. Kad sam ja sa svojim gostima na turi s Markom i Darkom po Splitu, pa kad smo na Voćnom trgu, onda često znam pričati o tome kako u stvari je Split bio jedna organizirana komuna, imala je općinsku osnovnu školu, podučavala se gramatika i aritmetika. Sjemenište je otvoreno tek nakon Marka, gimnazije nije bilo. Naš je Marko Marulić je otišao u Padovu, to je bilo jedino mletačko učilište i moguće je da je studirao pravo. Mi nemamo točnih podataka o tome što je on zaista studirao, to je dakle jedna pretpostavka. Na Voćnom trgu, kada se mi nalazimo, kad zalazimo taj prostor, sad mi smo tamo, ja sam čak bila mislila, jučer sam se šetala na Voćnom trgu, snimila sam tako jedan mali kratki video što sam stavila na YouTube. Danas nisam tamo otišla jer ipak je sad i kiša i mračno je, pa evo iz kućnog ambijenta se javljam.
Ali kad smo mi tamo, onda u stvari vidimo tu blizinu mora. Nekada je tamo bila luka. Svi su brodovi tamo pristizali i kasnije, nekad u onom 18. stoljeću, kad je onaj naš Konstantini došao i zapisao priču iz 16. stoljeća. Međutim, nije mogao doći do same obale, morao je negdje prije Splita stati da bi onda veslao nekoliko sati do luke. Vrijeme našeg Marka Marulića je vrijeme kada brodovi uvelike plove svijetom. To je vrijeme Vasca da Game, Magallana, Kolumba. I zanimljivo je naći se tamo, na Voćnom trgu, gdje je spomenik kojeg je napravio naš Ivan Meštrović, gledati u pravcu obale, u pravcu mora i zamisliti također Juditu koju je nama ostavio Marko Marulić, koja završava prizorom upravo kako jedna lađa nakon mučne plovidbe, iscrpljive plovidbe, spuštenih jedara uplovljava u luku. I zbog svega toga je meni taj prostor na Voćnom trgu vrlo znakovit, a najznačajniji mi je taj prostor zbog toga što kad se ja tamo sa strancima nađem, pa vidimo godinu kada je živio naš Marko Marulić, lijepo piše od 1450. do 1524. I onda oni tek shvate, jer mi nekad tek kad vidimo ono što piše, shvatimo što je zaista to bilo. U stvari da je on tada, kada smo bili pod Venecijom, kada se uglavnom pisalo na latinskom, on je tada tiskao Juditu na hrvatskom. I to je bitno strancima, jer stranci nas nekad gledaju možda drugačije nego što se mi sami gledamo. Oni pogotovo čuju i zbog prošlih događanja na ovim prostorima o nekom drugom jeziku, možda o srpsko-hrvatskom, o hrvatsko-srpskom. I onda se pitaju, pa što je taj hrvatski, pa možda taj jezik nije ni postojao. Međutim, kada onda dođemo na Voćni trg i kad vidimo godinu, onda shvatimo, pa pogledaj, on je tada već tiskao na hrvatskom jeziku i nastojanja nas u Hrvatskoj nakon raspada Jugoslavije u dokazivanju postojanja našeg jezika je utoliko veća, snažnija i lakša, jer imamo našeg Marka Marulića koji, eto, s ponosom možemo reći, imamo jezik već toliko dugo stoljeća, da je čak i tiskano u vrijeme kad je Venecija upravljala našim komunama. I to je ono što me čini sretnim, jer onda vidim da zaista svi tek tada shvate što se zaista tu događalo i koji je naš jezik. Dakle, ta ista naša Judita koju je on tiskao na hrvatskom jeziku, djelo je koje je već za njegova života doživjela 3 izdanja. U 18 mjeseci u stvari doživjela 3 izdanja. Međutim, u to isto vrijeme drugo jedno djelo koje je napisano na latinskom bio je pravi bestseller, De institutione bene vivendi. To djelo je on tiskao na latinskom u Veneciji i u stvari tu je sad pomalo tužno što smo ga mi na hrvatski preveli tek 1986. a preveo ga je Branimir Glavšić sa jednim prekrasnim predgovorom. Eto, ja ovdje sada svim jezikom, sa svim tim uspomenama na našeg Marka Marulića zaključujem ovu šetnju adventsku koju smo imali u ova 4 prošla petka i hvala što eto, vidim danas ipak netko tu ima i sluša. Puno hvala. Sad ću postaviti pitanja i na ta pitanja, ako ne odgovorite danas, možete i ovih dana, jer sad su praznici, kalendar će vam doći. Eto, hvala.